Zdravo svima, evo ovdje imamo bijeli dud koji je zrao, evo vidite kako to otprilike izgleda. Znači bijelo, ove sitne bobice i jako je meka. Evo kad stisnem, sad će tu pošto je sočno, evo vidite voda kako kaplje da curi. Ta voda je izuzetno zdrava, tako da gdje god imate priliku, vi jedite i bijeli, a i crni dud. Evo, uzet ćemo još jedno da uberemo. I ima onako neki nestandardan specifičan miris. Znači, nema ništa drugo sličan miris dudu. U suštini ne možete ga pogriješiti, znači, nemate ga s čim pomiješati, to je voćka. Ovaj, izuzetno je zdrav. Evo, vidite. Bukvalno je sav od vode. Jako malo suve materije, kad ga stisnete, sve se stopi u vodu, se scijedi. Evo, ovo je zreo, znači ovaj krupni koji je nabubrio, a ovaj sitni bude ovako suvoparni. On nije zreo, znači njemu treba još par dana. U suštini što je bolje, što ne sazrijeva sav odjednom, nego sazrijeva etapno. Evo vidite, sama voda. Naćite negdje, jedete do sljedećeg godina, pozdrav.